Šutim kao zaliven ste sigurno svi i rekli i čuli milijun puta tijekom svog odrastanja i vjerujem da ćete još toliko puta i reći. I najčešće to vežemo uz nekakve tajne, ali da bi mogli prenijeti tajne, prvo moramo naučiti govoriti. Pa krenimo od toga kako i kada učimo govoriti. What do you want? You want water? Ne govori jezikom kojeg mi razumijemo, ali svejedno se kužimo nekako. Kad i kako se to događa i zašto? Djeca zapravo od malih nogu slušaju što im govorimo, kako im pričamo. Zato volimo kada mame pričaju bajke i zato je važno da mame pričaju sa svojim bebama, da tepaju, da pjevuša i da provode vrijeme uz njih. Djeca tako budu izložena jeziku i zahvaljujući aktivaciji dijela mozga, kojeg nazivamo Wernickeova regija, oni zapravo upijaju sve one informacije kako taj jezik treba zvučati. I onda kad smo skupili dovoljnu bazu podataka, sa otprilike 6 do 7 mjeseci počinjemo brbljati. To je ovako nešto. Ne baš previše smisleno, nikom ništa jasno, ali oni sve sami super kuže što se događa. I ono što je zanimljivo da se po jednakom principu odvija razvoj govora i kod djece koja su recimo gluhonjema. Dakle, i oni će na svom jeziku znakovnom početi brbljati, jer je to bio jezik kojem su bili izloženi i kojeg su pratili. E onda s vremenom zapravo usavršavamo svoje vještine, učimo kako koristiti govorni aparat i sve više aktiviramo drugu regiju mozga koju nazivamo Brokina regija i koja je onda zaslužna za stvaranje i produkciju govora. Ali izgleda da taj govor i zvuk baš nisu jedino što nam je potrebno. Škicnite opet ove malce, oni su skužili sve važne elemente komunikacije, pa da vidimo što je to još osim zvuka potrebno. Ja dalje ne govorim ovaj jezik, kao vjerojatno ni vi, ali kužimo da je problem u nestaloj čarapi, jel tako? I silno smo uzbrojani zbog toga i kako ti nije jasno šta se događa. Dakle, nije samo bit u riječi koju izgovorimo, već i kako izgovorimo, koje emocije prenosimo, što se događa sa mimikom, što se događa s gestama koje ukomponiramo i kako koristimo intonaciju, promjene u dinamici, da zapravo prenesemo naše važne emocije, onu glavnu informaciju koju dobivamo u razgovoru. I tako, od obične komunikacije dobivamo nešto što je ljudima vrlo specifično i svojstveno, to je razgovor. Razgovor kao element komunikacije kojem smisao nije samo puko prenošenje informacija jednim sredstvom, već kombinacija svih različitih aspekata koje smo ovdje sad vidjeli i kombinacija višestrukih osjetila. 2/3 našeg vremena otprilike je provedena u razgovoru koji se tiče nekakvih društvenih tema. Dakle, ljudi oko nas, situacija oko nas, poznatih, onih koji su nam dragi ili manje dragi. Pa onda nekako kad pogledate malo po rječniku o čemu se tu radi, dođete do toga da sve to obuhvaćamo pojmom trač. Ovo je doslovno kopirana definicija, da je trač zapravo riječ, odnosno govor koji označava sitno ogovaranje, nekakvo klevetanje, pričanje, brbljanje u bezazlenim temama. Kako tako bezazlene teme zapravo postaju toliko silno važne? Ajmo prvo vidjeti ko trača i zašto. Jel tračate? Iskreno. Svi tračamo, da se ne lažemo. Otprilike 14% naših svakodnevnih razgovora su tračevi. Ono što bi ovdje voljela naglasiti, da pod trač ne mislimo samo na one negativne informacije, one negativne misli koje prenosimo drugim ljudima. Tračem se zapravo smatra svako prenošenje ovih bezazlenih informacija. Dakle, da je netko sudjelovao na nekakvom rođendanu, da je netko osvojio određeno mjesto na utrci, da je netko možda savršen u matematici, a netko drugi, recimo, više voli slikati. Ono što je važno, da shvatimo koliko su nam bitni ovi neutralni tračevi, dakle ne oni gdje pokušavamo uništiti samopouzdanje te osobe, gdje želimo isključiti iz društva, već svi oni kojima zapravo prenosimo informacije o sebi u društvu, ali i o tom društvu kako dalje ga oblikovati. Dakle, primarna funkcija trača je upravo razmjena informacija. Njemu saznajemo informacije o drugim članovima društva, ali ono još važnije našem mozgu, saznajemo informacije o samom sebi unutar tog društva.
I tu nam zapravo veliku ulogu igra socijalna kognicija, dakle naš prefrontalni korteks koji omogućava da svoje ponašanje planiramo i oblikujemo prema informacijama, odnosno interakcijama sa drugim članovima tog društva. Zašto? Pa zato što svi želimo biti dio tog društva. I tu onda imamo evolucijsku ulogu trača gdje je zapravo on služio oblikovanju poželjnog ponašanja. Nama ljudima kao društvenim bićima apsolutno najgora kazna je biti isključen iz tog društva. Širenjem loših, nepoželjnih informacija o nekome, indirektno oblikujemo njegovo ponašanje jer shvaća da ukoliko se nešto ne promijeni i ukoliko informacije koje društvo ima o njemu ne budu bolje, on više neće biti dio tog društva. Što se događa u našem mozgu za vrijeme trog trača? Silno složena interakcija različitih dijelova. Počnimo od toga da premamo prvo poslušati. Spomenuli smo već Wernickovu regiju, ona sluša što se događa, gdje se, kako dolađa, čim naš auditorni korteks registrira da nekakav zvuk postoji. Kad smo to registrirali i razumjeli o čemu se radi, idemo procesuirati u prefrontalnom korteksu, planirati našu sljedeću reakciju s obzirom na ovo što smo sada čuli. Nakon što to sve obuhvatimo, integriramo i imamo plan akcije, znamo što i kako želimo sljedeće, opet se aktivira Brokina regija i mi na neki način na taj trač odgovaramo. Ono što nam je još posebno zanimljivo, ako napravimo funkcionalne magnete ljudima koji tračaju, odnosno izloženi su nekakvim tračevima, jasno vidimo koja je regija kad i kako najviše aktivna. Pa recimo u Kini provedeno jedno istraživanje gdje su ovako različite osobe izložili pozitivnim, odnosno negativnim tračevima. I to su bili tračevi koji su bili vezani za njih same, za njihove prijatelje, nekakve poznate osobe i bili su različiti stupnjevi zapravo socijalno poželjnog, odnosno nepoželjnog ponašanja. Svi ispitanici su svjesno rekli da ne vole negativne, ružne i loše tračeve. Ni o prijateljima, ni o popularnim osobama, da ih to gnjavi i ne zanima. Ali isto tako, svi ti ispitanici su imali iznimno aktivan prefrontalni korteks kad su slušali takve tračeve i prenosili ih dalje. Zašto je tomu tako? I kako to da naša svijest ipak ne kontrolira u potpunosti naše podsvjesne reakcije? Pa u tračanju uživamo toliko zato što ono aktivira zapravo sustav našeg nagrađivanja. I pozitivni i negativni tračevi aktiviraju jednake regije u mozgu i to su one regije koje su prvenstveno ovisne o dopaminu. Pa imamo interakciju prefrontalnog korteksa, ventralne tegmentalne aree i nukleus akumbensa. I kad imate visoke razine dopamina, dolazimo do iznimno visoke motivacije i osjećaja nagrade, što zapravo djeluje na naš hipokampus na način da takve informacije posebno dobro pamtimo i dajemo kontekst tom sjećanju zbog čega ono postaje još intenzivnije. Jesmo li mi jedini? Šta je s drugim životinjama, njihovim sposobnostima razgovora i komunikacije? Tračaju li životinje? Što kažete? Mogu li uopće tračati? Imaju li sposobnosti za to? Vidjeli ste svi da smo papigice pokušavali naučiti govoriti. Čak sam vidjela i onu papigu koja govori di si lipa. To je nekako sad zadnji hit bio, ali bilo je onih koje su pjevale i sve. Znači ipak nekakve kontekste razgovora razumiju. Skuže dinamiku, skuže intonaciju, skuže nešto što treba ponašati. Sa čimpanzama su pokušani slični eksperimenti, pokušali smo ih naučiti da govore. A još recimo nismo bavili psima do sad, a oni su nam iznimno zanimljivi jer su vrsta sisavaca koja je u stalnoj interakciji s nama. Šta kažete na ovog tipa? E, brava, gdje vodi, gdje vodi? A, gdje se ovoga pivi? E, gdje On je odlučio da ne sjeda, to je apsolutno sigurno i apsolutno sigurno da nećemo promašiti to, dakle, je li tako, gdje mu je gazdarica? Znači, neki sposobnost hvatanja ovih dodatnih signala ipak imaju i oni. Skužio je naglasak koji mu treba. Ljudi koji su iz ovih krajeva, skužite to i po kućanstvima gdje imate ljudi koji govore mađarski. Njihovi psi znaju mađarski. Ma mislim, njihovi psi su istrenirani jer znaju na koji podražaj trebaju reagirati. Ali možda stvarno postoji nešto tu u podlozi ili možda postoji neko razumijevanje. Ovo pitanje su postavili upravo mađarski znanstvenici gdje je ekipa Acila dvojice napravila jedno istraživanje i zapitala se, ok, što je sa psima? Zašto se baš s njima tako dobro razumijemo? Zašto baš psi tako dobro čitaju naše emocije, kuže kako trebaju reagirati u kojim situacijama? Jer poznato je da većina naših sisavaca zapravo ima slične regije koje su im potrebne za vokalizaciju. Tu najčešće spominjemo onu periakveduktal grey.
I one su zajedničke, većini kralježnjaka, većini sisavaca. Ali one su im potrebne za vokalizaciju u smislu namjernog stvaranja govora, što je sa razumijevanjem svih tih signala. Evo vi tu, psi su svojevoljno, i ljudi moji čak su i uživali u ovome, bili podvrgnuti opet jednom magnetu da pratimo aktivnost njihovih moždanih regija, i to na način da smo bilježili signal koji se javlja prilikom slušanja ljudskog govora, prilikom slušanja drugog psa i prilikom slušanja nekih neutralnih podražaja, znači zvukova iz prirode. Regije koje vidite ovdje označene su regije koje se aktiviraju, i ono što možete uočiti da se praktično iste regije u istim situacijama aktiviraju i kod psa i kod čovjeka. Znači da oni vrlo vjerojatno na gotovo isti način kao i mi procesuiraju sve elemente komunikacije, u smislu sposobni su razumjeti ne samo značenje kao ponašanje nekakvog slijeda zvukova, nego su sposobni razumjeti naš emocionalni doživljaj tog razgovora. Postavlja se pitanje, je li možda baš u ovome ključ našeg tako dobrog razumijevanja sa psima? Ekipa još uvijek radi na tome, do idućeg tjedna mozga možda i saznamo. Hvala vam na pažnji.